čitava priča je počela sa Cecily Saunders kada je osnovala prvi simpozij 1967. godine, dakle možemo reći 50 godina razvoja jedne nove grane palijativne medicine. Kod nas je pionirka bila profesorica Jušić koja je započela to prije 22 godine i nije bilo mogućnosti ekonomske, financijske, političke, uglavnom nismo ništa napravili, ništa napravili u smislu zakonodavstva do 2009. kada nas je profesorica ostavila aktivno i mi smo 2010. započeli jedan veliki projekt i humanitarnu akciju koju moram spomenuti Ostani uz mene, zato što je rezultat te akcije bio, rezultat te akcije je bila stvaranje CEPAMET-a. CEPAMET je naš centar za palijativnu medicinu, medicinsku etiku i komunikacijske vještine koji se nalazi na Medicinskom fakultetu i to je momentalno naša jedina baza na kojoj mi vršimo edukaciju svih članova interdisciplinarnog tima. 2010. 11. 12. je započela sa vrlo velikim akcijama diljem Hrvatske i mi smo tada uspjeli sa HZZO-om dogovoriti neke početke vrlo aktivne suradnje, a to je da smo otvorili prvu bolnicu, prva psihijatrijska bolnica za palijativnu skrb je otvorena na Strmcu i stavljena je u sustav zdravstva. Dakle, da je HZZO financirao, što je nama bilo jako dobro kao model da vidimo kako ćemo to dalje, da li su te mogućnosti za financiju veće i bolje ili to neće biti moguće ostvariti preko HZZO. I onda smo 2012. otvorili palijativne odjele u Marofu i u Kninu, vrlo specifične i to prema normativima kako je preporuka Europskog udruženja za ovaj. Kroz 2013. smo održali 6 županijskih savjetovanja. Htjeli smo vidjeti kako diljem Hrvatske, kakva je epidemiološka situacija, koje su potrebe i koliko eventualno uopće ima tih bolesnika, jer nitko nije imao niti prividni broj kojem broju bolesnika je potrebna palijativna skrb i uspjeli smo se dogovoriti sa Ministarstvom zdravlja da započnemo jedan akcijski projekt u kojem je opet učestvovao HZZO, tako da smo osnovali da je on plaćao 5 mobilnih timova u domovima zdravlja. To je bio jedan veliki početak jer se radilo o mobilnim timovima i da oni koji provode palijativnu skrb izlaze u kućnu posjetu, idu bolesniku u kuću i rješavaju njegove probleme. U početku je bilo samo 5 timova i kasnije je dodano 5, tako da danas imamo iskustva od 10 mobilnih timova koji jako dobro rade i točno nam ukazuju na probleme koje još moramo u svom programu doraditi, a isto tako dokazuju veliko zadovoljstvo i mogućnosti koje možemo napraviti na terenu. 2013. je značajna po tome što smo organizirali prvi poslijediplomski studij osnove palijativne medicine. To održavamo svake godine 2 puta, u proljeće i u jesen i taj tečaj je završilo oko 550 osoba. To su liječnici, medicinske sestre, fizioterapeuti, socijalni radnici, psihologi, znači svi članovi tima i taj tečaj predstavlja bazu, potvrdnica od tog tečaja je na neki način mogućnost i dokument da možeš s tim početi raditi. Dakle, to je nešto što nam daje osnovna znanja, mi to zovemo palijativni pristup. Na taj tečaj se kasnije nadovezuju specijalistički tečajevi i 2013. je značajno po tome što je strategija koju smo napravili u suradnji sa Ministarstvom zdravlja bila prihvaćena od vlade. Dakle, tog časa smo mogli reći da počinjemo raditi jedan ozbiljan posao prema zakonodavnim tijelima. Imamo jako dobru suradnju sa Zakladom onkologija i s njima smo organizirali jedan tečaj onkološka edukacija liječnika i medicinskih sestara obiteljske medicine koji smo proveli na 4 lokacije, Split, Rijeka, Osijek i Zagreb. 2014. je počeo tečaj komunikacijom protiv boli, to je specijalistički tečaj. Održali smo brojne tečajeve palijativna skrb u praksi, to su jednodnevni tečajevi po svim županijskim mjestima i većim centrima. I 2014. je uz odobrenje ministarstva i HZZO-a otvoren prvi odjel palijativne skrbi na odjelu psihogerijatrije u Ugljenu. To je bio jako veliki uspjeh.
Ovako izgleda karta Hrvatske sa lokacijama na kojima se danas provodi palijativna skrb prema ovom strateškom planu. To je 40 lokacija, provodi se u različitim oblicima, negdje imamo više izraženu bolničku palijativnu skrb, na svim mjestima imamo jako izraženo, na ovim mjestima, palijativnu skrb na nivou primarne zdravstvene zaštite, imamo otvorena savjetovalište, posudionice pomagala i savjetovališta za psihološku potporu i savjetovališta za žalovanje. Ovako izgleda model koji je službeni i za koji vjerujem da će biti kompletno ustrojen s obzirom da je kao program strateški prošao Vladu. Mislim da je strateški program vrlo dobro napravljen i ako to uspijemo provesti u praksu, da ćemo imati jedan dobar model koji će se sasvim sigurno dorađivati. Nešto što ovdje hoću istaknuti, a to je da je za nas vrlo bitno, a to da je čitav program palijativne skrbi zapravo započinje u bolnici i bolesnik mora dobiti dijagnozu, palijativna skrb koja je priznata Z51.5 uvedena u MKB, priznata od HZZO-a od ministarstva i ona se na onih 35 lokacija u Hrvatskoj već provodi. Ta dijagnoza je nama jako bitna zbog toga. Osnovna dijagnoza je osnovna bolest, karcinom ili neka neurološka bolest. Druga dijagnoza mora biti ova, jer se ona kompjuterski slijedi i prenosi se u CEZIH, u sustav primarne zdravstvene zaštite i na taj način mi zapravo bolesnika kontroliramo iz bolnice. Nešto što je važno da istaknem da u bolnici moraju se osnovati bolnički palijativni timovi i ti timovi će morati imati timove za potporu osoblju koje radi palijativnu skrb. Bolnički palijativni tim piše otpusno pismo i komunicira, stvara ovu vrlo, vrlo važnu suradnju okomitu između sekundarne, odnosno tercijarne i primarne zdravstvene zaštite. Na primarnoj zdravstvenoj zaštiti će biti u domovima zdravlja centri za koordinaciju koji su se pokazali kao vrlo, vrlo izuzetno dobar model. Taj centar za koordinaciju, poslije ću vam objasniti šta sve radi. Iz bolnice pacijent bude prijavljen u registar koji se stvara i bit će smješten u zavodima za javno zdravstvo, ali isto tako iz doma zdravlja, iz koordinacijskog centra idu informacije u registar. Ovo što je crveno, to je sve primarna zdravstvena zaštita i tu zapravo nema puno novosti, samo se trebamo potpuno drugačije reorganizirati da bi organizirali palijativnu skrb u kući bolesnika, s obzirom da će sve više i više kroničnih bolesnika i neizlječivih biti smješteno na kućnu njegu. Centar za koordinaciju radi u suradnji sa patronažnom sestrama, sa ustanovama za zdravstvenu njegu, koordinira sa mobilnim palijativnim timom, sa obitelji i sa obiteljskim liječnikom. Ovaj bijeli dio je nešto što moramo dovesti tu, to je duhovna suradnja, socijalna služba, volonteri. Psihološka pomoć i savjetovalište. Dakle, to je nešto što je novo, što ne financira HZZO. Suradnja sa crkvenim organizacijama je jako dobra, sa Centrom za socijalni rad je započeta i ide u dobrom smjeru, dakle samo moramo napraviti jednu reorganizaciju. Ovo je malo pojednostavljeni model, sve je napravljeno samo u cilju jednom jedinom, a to je poboljšanje kvalitete života bolesnika do kraja njegovog života, ali to ne znači produžavanje života pod svaku cijenu i tu vam je ovaj ogromni interdisciplinarni tim koji se brine za bolesnika i za obitelj. Koji su predviđeni modeli organizacije? To je ambulanta i savjetovalište za palijativnu medicinu i bol pri domu zdravlja, mobilni palijativni tim, ustanova za zdravstvenu njegu sa stacionarom može postojati potpuno samostalno, dom zdravlja koji ima stacionar, to su otoci, dio tih stacionara će biti pretvoreni u palijativne jedinice. Može se organizirati i registrirati posebna ustanova za palijativnu skrb, to je ono što mi zovemo hospicij, u našem zakonu se to zove ustanova za palijativnu skrb sa stacionarom i vrlo važno je da smo isplanirali u stacionarima, domovima za starije, da dio stacionara pretvorimo u palijativne jedinice. Tu bi se zadržala, ovo je projekt koji nam
i program koji ćemo doraditi iduće godine, jer moramo razviti vrlo tijesnu, vrlo dobro organiziranu, programiranu suradnju sa Ministarstvom socijalne skrbi, jer je to drugi resor, ustanove sve spadaju pod socijalnu skrb i mi tu nismo do sada mogli ništa napraviti jer nismo uspjeli ostvariti suradnju, ali od ove godine, od nove vlade, suradnja ide u jako dobrom toku. Veliki dio bolesnika, vrlo teških, se nalazi na tim stacionarima i to više nisu oni stacionari koji su nekada bili, to su stvarno pravi bolnički kreveti i pravi bolnički pacijenti. Kadrovski ti stacionari nisu dobro riješeni, ogromni je manjak sestara, ogromni je manjak njegovatelja, a oni zapravo momentalno rade jako težak, naporan posao, a spadaju pod socijalnu skrb, a ne pod zdravstvenu skrb. Znači, to je jedan dio koji moramo sasvim reorganizirati. Uspjeli smo osnovati dnevne boravke u domovima za starije i to je jako svrsishodno i vrlo, vrlo pozitivno ocjenjeno u lokalnim zajednicama. I ono što je predviđeno vrlo brzo u dogledno vrijeme već tijekom iduće godine, to su dnevne bolnice za palijativnu medicinu na pojedinim modelima kao što je onkologija, kirurgija interna i bolničke krevete. Bolničke krevete već imamo u mreži koje je napravilo bivše ministarstvo, ta mreža će ići u reviziju. Mi sa tom mrežom kao stručno društvo nismo zadovoljni, odnosno sa krevetima, jer broj kreveta ne predstavlja palijativnu skrb. To što se priča da imamo 200, 300 ili 400 kreveta, to nama ništa ne znači jer nemamo na tim krevetima palijativnu skrb, jer nismo to kadrovski zapravo omogućili. Građevinski su normativi vrlo lagano za ispoštovati i čitava ta procedura građevinska, kadrovska, sve je rađeno prema uputstvima EAPC-a i to se mora poštivati. I sad taj tehnički dio je ostvaren, ali kadrovski naravno ne, i dok mi nemamo određeni broj sestara i educiranih liječnika ne možemo reći da imamo palijativnu skrb. Ovo je otprilike, da vam sve ne ponavljam šta to je i kako je, od obiteljskog liječnika, sestra, psiholog, fizikalni terapeut, ljekarnik, konzilijarni specijalisti i stomatolog, svi oni predstavljaju dio toga jednog integriranog palijativnog. Što trebamo učiniti još? Edukacija, to nam je prvi zadatak, jedna vrlo, vrlo opsežna edukacija. Nadamo se da ćemo ovaj CEPAMET uspjeti pretvoriti u katedru za palijativnu medicinu i da ćemo uspjeti u dogledno vrijeme osnovati prvi postdiplomski studij od 2 godine koji bi bio dio buduće specijalizacije od 4 godine. Edukacija se ne odnosi samo na zdravstvene djelatnike, moramo jako educirati članove obitelji koji su uz bolesnika i nezdravstvene volontere. Postoji jedan priručnik koji je izdan u Hrvatskoj, koji je izdalo Društvo prijatelja hospicija, a temelji se na smjernicama EAPC-a, priručnik za volontere koji je izvrstan, ali smo ga štampali u malom broju i nestao i sad se moramo potruditi financijski da ga obnovimo. S tim priručnikom zaista može onda palijativna skrb zaživiti jer je izvrstan u kućnoj skrbi. Hrvatske smjernice koje sad izrađujemo točno prema naputama, da ne kažem naredbama EAPC-a, ali imamo neke mogućnosti da ih prilagodimo na naše financijske i ekonomske mogućnosti i do sljedeće godine moramo definirati kompetencije svih članova interdisciplinarnog tima i sada se nalazimo u fazi implementacije u sustav zdravstva. Kao što vidite, od 2003. mi smo bili u Zakonu o zdravstvenoj zaštiti, ali taj zakon tako napravljen da se uopće nije moglo provesti. 2011. je bilo stavljena zdravstvena zaštita kao mogućnost skrbi na sekundarnoj razini, ali to je sve bilo na papiru, a pravilnik je bio tako loš da je bilo potpuno ga nemoguće primijeniti i za nas je bio veliki uspjeh da su prošle godine je donesen novi pravilnik o izmjenama i dopunama na koji smo mi imamo određene primjedbe koje smo već stavili novom ministarstvu i novo ministarstvo ga je prihvatilo i očekujemo realizaciju tijekom ove godine. Da li ćemo imati republički centar, to ne znam, i mrežu regionalnih, ali sasvim znam sigurno da imamo već mrežu županijskih centara. Dakle, svaka županija ima svoj centar palijativne skrbi koji programira daljnji razvoj toga u svojoj županiji i centar za koordinaciju palijativne skrbi pri domu zdravlja. Znači, ovo ugovaramo već ove godine. Palijativnu skrb u domu zdravlja, ugovaramo koordinatora i ugovaramo mobilni palijativni tim. Koordinator može biti sestra prvostupnica i dalje diplomirana doktorica, magistrica ili liječnik sa 5 godina prakse,
a u mobilnom timu imamo i palijativnu skrb može raditi samo prvostupnica, imamo ili sestru prvostupnicu, a kao drugu sestru u timu smo predvidjeli srednju sestru zato što ih ima jako puno i ima određenih područja za raditi. Ovo je u domu zdravlja, evo ovako bi to u sekundarnoj, nešto što je za nas vrlo bitno, a to je osnivanje tih bolničkih palijativnih timova, osnivanje ambulante za palijativnu medicinu sa dnevnim boravkom za bolesnike, bolničke palijativne time, tim za potporu i sestra za otpust. Sestra za otpust, ovo će ući u budući zakon i u pravilnik, u izmjene zakona. Sestra za otpust i liječnik koji piše otpusno pismo, on mora napisati otpusno pismo sa svim preporukama šta primarni liječnik mora raditi u palijativnoj kućnoj skrbi da bi taj tim bio potpun i šta je sve napravljeno u bolnicu. Nešto što smo tražili, a to je da nema otpusta vikendom i blagdanima, jer se palijativni bolesnici nigdje ne otpuštaju vikendom i blagdanima. Smjernice za hitna stanja smo izdali, smjernice za rad sa palijativnim bolesnikom u objedinjenom hitnom prijemu, tako da imamo na čega se osloniti i u izradi nam je katalog informacija s kojim bi krenuli iduće godine. Znači, svi sudionici toga projekta bi imali ovaj katalog informacija sa popisom ko sve radi palijativnu skrb, sa adresama, telefonima i sl. Evo, toliko na brzinu, program je zbilja velik jako i ja se zahvaljujem na pažnji.